Nerus Automoto Tuning i Style Cup. Inter protiv Rijeke neriješeno. Taekwondo turnir u Podsusedu. Po prvi puta u Hrvatskoj organizirano je natkriveno tuning i styling natjecanje. Na Erus Automoto Tuning i Style Cupu natjecali su se izlagači u tri klase: Beginner, Pro i Extreme. U Beginner klasi pobjedio je Mario Panjako s Golfom četvorkom, u Pro klasi Krešimir Mihaljević s Golfom dvojkom, te u Extreme klasi Darko Sever također s Golfom dvojkom. Dojmovi su uvijek jako dobri, jer svako se osjeća dobro kad pobjeđuje, naravno tako i ja. Najboljim na šovu proglašen je automobil Corsa A Nikole Filipovića. Pa evo, ja sam jako zadovoljan što se toga tiče, puno sam uložio u auto i drago mi da se taj trud konačno isplatio i da to ljudi cijene. Kao što vidite, to je auto cijeli rađen u airbrushu, znači oslikan je kompletno izvana i iznutra i toga najviše diže od svega. Na Eru skupu nisu sudjelovali samo automobili, pridružili su im se i motoristi motokluba Bani Zaprešića. Uz pregršt automobila i motora, izvedeni i seksi car wash, stunt show te druge zanimljive igre kao što je simulacija Formule 1. Ta ideja se rodila lani, s obzirom da ima tu puno fanova koji više nego vole prerade izražavati se umjetnički u motorima i automobilima. Odluka je donesena s prijateljima, organizirali smo ovaj prvi kup koji neće biti samo jedanput nego, hvala Bogu, i više godina. Tako da svi možemo uživati u tim automobilima, prekrasni su i drago mi je da je toliki dobar odaziv i mislim da se ljudi dobro zabavljaju, da imaju što vidjeti i naučiti o tehnici i kulturi održavanja vozila. U susretu 29. kola prve hrvatske nogometne lige Inter i Rijeka odigrali su neriješeno rezultatom 1-1. Dva kola prije kraja oba su se kluba borila za što bolje mjesto na ljestvici, ali Zaprešićani su bili uspješniji. Nakon što je prvo poluvrijeme završilo bez pogodaka, Rijeka je bolje otvorila nastavak i u 55. minuti povela pogodkom Antonija Čuline. No radost Riječana nije dugo trajala jer je samo 4 minute poslije Aleksandar Trajkovski izjednačio na konačnih 1-1. Utakmica je bila po meni dobra. Mislim da je svaka ekipa u trenutku kad je imala loptu htjela je napadati, to tokom cijele utakmice. Tako da mi smo zadovoljni sa prikazanom igrom iz koje je izašao X koji nam najčešće izlazi tokom cijelog proljeća. Mislim da su igrači u jednom segmentu pokazali da su ušli sa tom namjerom u igru, znači u nekim dijelom igre smo pokazali i kvalitet, čak smatram da mogu reći slobodno i na neki način opravdali ovo mjesto koje držimo na tablici, ali u onom segmentu koji je ipak najvažniji, to je završnica, mi smo pokazali danas drastično svoje mane i svoje greške. Naš zadnji pas ili naše odigravanje, naša ideja oko protivničkog 16-terca je, blago rečeno, danas bila užasna. Remijem protiv Rijeke Zaprešićani su se probili na četvrto mjesto prvenstvene ljestvice, preskočivši Cibaliju. U zadnjem 30. kolu Inter gostuje u Varaždinu. Susedgrad Sokol Pokal tradicionalni je taekwondo turnir i jedan od najvećih u Hrvatskoj. Ovogodišnji pokal humanitarnog je karaktera, te je sav novac prikupljen na turniru doniran savjetovalištu Luka Ritz. Što se samog turnira tiče, on je međunarodni, 660 natjecatelja, tako da to spada u jedan od najvećih turnira pratećih hrvatskih događanja Hrvatskog taekwondo saveza, a ujedno je i nastup 61 kluba iz 4 zemlje koje su ovdje. Imamo čast nastupiti kod naših prijatelja iz Susedgrad Sokola, već tradicionalno. Nastupamo, znači, taekwondo klub Zaprešić, pošto je u našem savezu, nastupamo ukupno sa 60 natjecatelja, kako u borbama, tako i u formama. Što je posebno važno je to da je ovaj turnir humanitarnog karaktera, znači za zakladu Luke Ritza protiv nenasilja. Tako da borbama pokazujemo što mislimo o nenasilju. Treća mjesta osvojili su Iris Bevanda, Arijana Matić, Marko Jagustović,
Martina Hercigonja, Ivan Čubrić, Ivan Juraj Radanović, Davorko Crnković, Dario Šamec, Elizabeta Krajnčić, Anja Horvatić, Mija Čović, Sara Wagner te Josipa Matić. Druga mjesta osvojili su Marko Šoštarić, Gabriela Jurišić, Antonija Kovač, Mija Horvatić. Dok su najbolji bili Klaudija Čujko, Dora Krznarić, Ivan Šamec, Iva Horvatić i Barbara Radanović. S obzirom da su to naši prijatelji iz susjedgrad Sokola, znači tradicionalno dolazimo u dosta velikom broju. I većinom znači osvajamo neka mjesta značajna među prve tri. Tako da em zbog brojnosti, em zato što su borci nam dosta kvalitetni, tako da evo zadovoljni smo. Tekvando klub Zaprešić osvojio je ukupno 5. mjesto. 20. svibnja u 20 sati održat će se koncert Banu u čast kulturno-umjetničkog društva Ban Josip Jelačić u muzeju Matija Skurjeni. 20. svibnja u 19 sati otvorit će se 14. izložba minijatura Udruge likovnih stvaralaca Zaprešić u Vršilnici u Novim Dvorima. 21. svibnja na Trgu Ivana Pavla II. Održat će se festival veselja s početkom u 8 sati i 30 minuta. 21. svibnja u 19.30 održat će se koncert Petrit Čeku na gitari iz ciklusa Glazbeni prsten Zagrebačke županije u muzeju Matija Skurjeni. 21. svibnja u 20 sati održat će se koncert u skloništu udruge Outsider. Nastupaju Lobotomija i Porto Monto. Ulaz je 5 kuna. 22. svibnja u 18 sati održat će se 12. susret zborova i malih vokalnih sastava Zagrebačke županije u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić.